M L A D I Radio. Dragi slušatelji, pozdravljamo vas iz studija Radio Martina. Mi smo radoznali reporteri osnovne škole Josipa Zorića. A redom su danas s vama Leon Valek, Lana Ivanišević, Dora Akmančić i Alena Kovač. Pripremili smo danas za vas puno toga. Ovaj put ćemo predstaviti našu školu govoreći o raznim događanjima i uspjesima škole. Puno se toga događa u našoj školi, pa smo odlučili govoriti o danu škole. Moći ćete poslušati dojmove naših učenika i profesora o danu škole koje smo obilježili ove godine 3. svibnja. Da, bilo je mnoštvo radionica u koje smo se mogli po želji uključiti. U kojoj si radionici ti sudjelovala, Lana? Ja sam igrala graničar i bila smo prve. Ja sam uživala igrajući graničar također, iako nismo bile prve. Ma nemate vi pojma, meni je bilo najbolje. Ja sam bila na predstavi Šuma Striborova. Hoćemo li sada čuti što kažu drugi učenici? Kako im je bilo za dan škole? Može, poslušajmo. Ja sam Antonio, igrao sam nogomet i dojam je bio jako dobar da smo završili prvi. Ja sam Nina, sudjelovala sam u graničaru i bilo je dosta napito. Ja sam Antea, igrala sam graničar i bilo mi je super i zadovoljna sam. Ja sam Laura, igrala sam graničar, bilo je super i Ja sam Marin, sudjelovala sam u nogometu i bilo odlično. Pojeli smo sladoled i nastavili bodriti prijatelje iz razreda koji su se natjecali u drugim sportovima. Ja sam Timon, igrao sam nogomet i bilo dobro. Ja sam Franjo Brizić, igrao sam nogomet i bilo je dobro, zato smo zadnji. Ja sam Leo, igrao sam nogomet, šta sam igrao, ili graničar i bilo je super. Mi smo se zezali, pošto smo bili zadnji, bilo nam je svejedno važno je sudjelovati, a ne nešto tamo pobijediti. Otišla sam kući i bilo mi je onako malo žao što smo bili zadnji. Ja sam Pavo, igrao sam nogomet i bilo je super. Ja sam Stjepan, igrao sam nogomet i bilo je odlično. Ja sam Frane, igrao sam nogomet i bilo je super. Ja sam Mate, igrao sam nogomet i bilo je super. Ja sam Lorena, igrala sam odbojku i bilo je jako zabavno. Ja sam Dorija, igrala sam odbojku i bilo mi je super zato što je moja ekipa pobjedila. Pojeli smo sladoled i nastavili bodriti prijatelje iz razreda koji su se natjecali u drugim sportovima. A što su profesori rekli? Jesu li bili zadovoljni svojim radionicama? Ili misle da je sve moglo biti bolje? Pa mislim da su zadovoljni. Dobar dan, ja sam Sonja Grgac, nastavnik biologije i kemije. Recite mi kako ste radionicu imali za dan škole? Za dan škole sam sa svojim cvjećarima radila u školskom vrtu, formirali smo novi kamenjar i puno toga novih biljaka smo posadili, očistili i bili smo jako vrijedni. Dobar dan, ja sam Ana Kovačević, profesorica hrvatskog jezika u osnovnoj školi Josipa Zorića. Možete li nam reći kako ste radionicu imali za dan škole? Profesorica Marijana Balšić i ja smo udružile zapravo dvije radionice. Prvi dio radionice vodila sam ja, zvala se Kazalište Sjena, a drugi dio je bilo pisanje haiku poezije. Što je Kazalište Sjena? Naime, nađe se adekvatan književni tekst, u ovom slučaju je to bila lirska pjesma. Likovi koji se pojavljuju u tom književnom tekstu prvo se nacrtaju na papir, onda se iskruže i pomiču se po površini grafoskopa, a to se naravno sve projicira, vidi na zidu. I učenici su prvo morali nacrtati, iskružiti i radili smo u 3 grupe po 4 učenika i nakon toga smo jedni drugima bili izvođači, publika, nagrađivali smo jedni druge pljeskom. Ja sam Siniša Kljajić, učitelj geografije i povijesti. Crtali smo kartu Europske unije. Gdje ste ju crtali? U školskom dvorištu na nadstrešnici autobusne stanice. A jeste li zadovoljni odazivom učenika? Pa poprilično, bilo nas je 8. Ja sam Barbara Biđin, predajem likovnu kulturu u osnovnoj školi Josipa Zorića. Za dan škole smo priredili jednu radionicu izrade velikog reljefa od keramike na kojoj su sudjelovali svi zainteresirani učenici 6. i 8. razreda. Reljef se sastoji od više dijelova koji se sklapaju. Svaki učenik je dobio komad gline od kojeg je napravio svoju pločicu i zatim izmodelirao po zadanoj skici određeni dio, detalj, i to sad se naravno suši, ide dalje u proces. Palit ćemo to, pa slikavati, glazirati i tako. Rezultate ćemo vidjeti kroz 1-2 mjeseca. Ja sam profesorica Darija Sever, predajem hrvatski jezik 6. i 8. razredima i vodim filmsku grupu u školi. Kao što je bilo za očekivati, vodila sam filmsku radionicu koja se sastojala u tome, zapravo bila radionica filmske montaže u filmskom kabinetu.
Ja sam održala 2 radionice u 2 smjene. U prvoj su bili 8. razredi. Oni su zapravo prebacivali sa filmske trake na računalo materijal koji je snimljen za film Kod Sare je najgore. A druga radionica je bila za 6. razrede. Njih je vodila zapravo moja učenica iz 8. razreda, Željka Tolić, koja je od 5. razreda članica filmske družine, i šestaši su učili i kako se prebacuje sa trake na računalo, koje su važne stvari kod montaže, na što treba paziti i tako. Ja sam Ivana Mamić, predajem kemiju. Imali smo radionicu izrade ovlaživača zraka i parfema, znači kućna izrada, da možete izraditi vlastiti ovlaživač zraka po vašem ukusu sa onima što imate kod kuće, znači ne trebate ništa posebno. Dobar dan, ja sam Tena Čačić i predajem glazbeni u osnovnoj školi Josipa Zorića. Kakvu ste radionicu imali? Nije bila radionica, bio je proljetni koncert. Ja i kolegica Ksenija Šantek, također profesorica glazbenog iz osnovne škole Josipa Zorića, organizirali smo proljetni koncert na koji su nastupali učenici ove škole. Nakon ansambla Udaraljki slijedio je orkestar blok flauta, a nakon orkestra blok flauta učenice koje sviraju blok flautu imale su individualne točke, skupne točke, znači dueti, terceti, kvarteti. Je li učenike bilo teško naučiti svirati pjesme? Nije, zato što su se javili učenici koji znaju, to jest koji imaju volje i želje učiti svirati i samim time im je bilo lako. A naša ravnateljica? Koliko ja znam, bila je jako zadovoljna. Dobar dan, ja sam Mara Mamuza, ravnateljica osnovne škole Josipa Zorića, evo skoro 2,5 godine. Možete li nam usporediti ovu i prošlu godinu za dan škole? Pa naravno da mogu. Prošle godine smo radili malo veću feštu, malo veću organizaciju jer smo postali eko škola, podigli smo zelenu zastavu i to je bio za nas jedan veliki događaj. A ove godine smo nekako cijelu godinu ovu kalendarsku obilježavamo 160 godina školstva u Dugom Selu i 60 godina naše škole. Ove godine smo nekako malo to ležernije odradili, tipa da su učitelji imali slobodu, da su mogli sa djecom organizirati bilo kakve aktivnosti, slobodne aktivnosti unutar škole, aktivnosti van škole i evo tako smo osmislili ovaj dan škole. Imali smo jako puno radionica, jako puno različite aktivnosti, pošto smo mi inače planirali ove godine imati projektni dan, odlazak u šumu, ali nikako se nije vrijeme sredilo, nismo mogli, čak smo jedan put išli u šumu, vidjeli da je dosta močvarno, od toga smo odustali, a u tom projektnom danu smo planirali i našu predstavu Šumu Striborovu prikazati za pojedine učenike. Onda smo to odgodili i sad smo organizirali Šumu Striborovu, tako da su naši 1. i 3. razredi otišli na Šumu Striborovu oko 200 učenika u novo uređenu dvoranu Preporod. U toj Šumi Striborova čak sudjeluju učenici srednje škole, pa smo morali njih aktivirati, zamolili škole da ih oslobode taj dan. I po rezultatima vidimo da je to bilo prekrasno, da su djeca oduševljena. Recite nam, mislite li da se isplatilo raditi radionice na dan škole? Pa mislim da se isplatilo zato što su naprosto i učitelji i učenici imali slobodu. Da nešto ovako, da budu u školi, da budu u opuštenoj jednoj atmosferi, da naprosto surađuju na jedan malo drugačiji način sa nastavnicima, da nije frontalni rad, da nastavnike ispred ploče, a djeca sjede u klupama, nego u jednom opuštenom okruženju. Mislim da su svi zadovoljni i učitelji i učenici. A mislite li da je moglo ispasti bolje? Pa uvijek može biti bolje, a mislim da smo mi stvarno, kako smo mi velika škola, znate to sami, da nas ima oko 900, tako da je trebalo uistinu to osmisliti, organizirati, tako da svaki učenik, svaki učitelj ima svoje zaduženje, da u svakom trenutku znamo gdje smo, što radimo i tako. Tako da uvijek može biti bolje, ali mi smo naprosto zadovoljni i bili smo sretni zato što nije padala taj dan kiše, smo imali puno aktivnosti van naše školske zgrade. Jeste li zadovoljni? Ja sam zadovoljna i sretna sam da je sve prošlo baš onako kako smo isplanirali. Hvala. Mladi radio. Mladi radio. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us.
Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am and Britney, bitch. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. bring the action. Rock and roll, everybody let's lose control. All the bottom we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow. Hey, yo. Rock it out, rock it now. If you know what we talking about. Burn it up and burn down the house. Hey, yo. Turn it up and don't turn it down. Here we go shake the ground. Cause everywhere that we go, we bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. You see them girls in the club, they looking at us. They looking at us. They looking at us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am and Britney, bitch. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. It goes on and on and on and on. When me and you party together, I wish this night would last forever. Cause I was feeling down, now I'm feeling better. And maybe it goes on and on and on and on. When me and you party together, I wish this night would last forever, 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 forever. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am and Mladi radio. Mladi radio. A u nastavku emisije malo sporta. Dora, ti si nedavno bila u Poreču. Da, jesam. Zašto? Pa bila sam u Poreču na državnom natjecanju u stolnom tenisu među osnovnim i srednjim školama. Sve sam pratila i naravno napravila nekoliko intervjua. Ispričaj nam kako ti je bilo, što si sve vidjela tamo i što je to uopće bilo? Znači, to je bilo sportsko državno natjecanje koje se ove godine održavalo u Poreču. Bili su mnogi sportovi, to jest mali nogomet, odbojka, košarka, badminton, kros, šah, atletika, gimnastika, plivanje i stolni tenis. Iako nisam stigla pratiti sva natjecanja u svim sportovima, pratila sam stolni tenis u kojem su sudjelovale učenice osnovne škole Josipa Zorića, a to su Ana Murat, Maja Mesić i Petra Bulić, uz vodstvo profesora Joze Jurkovića.
Bez obzira na veliku konkurenciju, naše stolnotenisačice izborile su se i osvojile zlato na državnom prvenstvu. Najveća konkurencija našim curama bila je ekipa iz osnovne škole Vladimira Nadzora iz Crikvenice, koja je osvojila drugo mjesto, dok je treće mjesto osvojila ekipa prve osnovne škole Varaždin. Što se tiče samog dana natjecanja, trema i napetost bile su na vrhuncu, ali ostale dane sportaši i sportašice iskoristili su za međusobna druženja, šetnje u prirodi ili kupanje u bazenu. Pored je tih dana odisao sportskim duhom, razmjenjivanjem iskustava i sklapanjem novih prijateljstava. Čestitam svim pobjednicima te svima koji su sudjelovali u bilo kojem sportu, te poručujem svim sportašima da se sljedeće godine izbore za prvenstvo i odu u Poreč, jer će to zauvijek ostati u sjećanju. Poslušajte sada same razgovore koje je Dora napravila s našim zlatnim sportašicama, a i s trenerima. Ja sam Maja Mesić, idem u osnovnu školu Josipa Zorića u Dugom Selu. Koliko se dugo baviš stolnim tenisom? 7 godina. A koliko tjedno treniraš? Svaki dan. Jesi to prenaporno? Nije. A jesi li uzbuđena zbog ovog natjecanja? Jesam. Možeš nam objasniti možda kako je to natjecanje? Pa to je školsko državno natjecanje iz stolnog tenisa. U redu, a jesi li ikad razmišljala o tome da se ispišeš? Ne. Što je bitno u stolnom tenisu? Sudjelovati. Dobro, a jesi li što sad osvojila? Jesam, neke pehare i medalje. Aha, super. A reci što te hoćeš li se baviti ovim kad odrasteš ili je to samo privremeno? Pa mislim da ću se baviti kad odrastem. Što radiš u slobodno vrijeme? Pa vozim bicikl, rolam se i tako te stvari. U redu, hvala. Ja sam Petra Buleć. Koliko se dugo baviš stolnim tenisom? 6 godina. Je li ti to prenaporno? Nije, sve stignem. Koliko tjedno treniraš? Svaki dan. Si li uzbuđena zbog ovog natjecanja? Jako. Zbog čega? Tamo imam prijatelje i radim se igrati. Što je bitno u ovom sportu? Pa pokretljivost, možeš razmišljati i možeš učiti igrati. Dobro. Jesi li što do sada osvojila? Imam dosta medalja i pehara i manje što je sve. Jurković Jozo. Temi, što je po vama najvažnije u ovom sportu? Najvažnije je sudjelovati, prvo, a drugo dobro se boriti, pa koje mjesto zauzmemo. A recite mi, jeste li ponosni svojom ekipom? Normalno, čim su došli na državno završno prvenstvo. Jesu li kada što osvojili? Nego šta, osvojili su i županijsko natjecanje bili prvi i na poluzavršnici prvi, a i klubski su učinili isto dobro, kao recimo što je Ana bila u paru državna prvakinja među kadetima, iako je mlađi kadet. Hvala. Dragi slušatelji, ovime završavamo današnju emisiju. Nadamo se da ste uživali. Za kraj poslušajte pjesmu One Direction Kiss You. Do slušanja. Tell me, girl, if every time we
L A D I